Od zabave do tragedije, Noć vještica u Seulu pretvorila se u pravi horor. Najmanje 153 osobe su poginule dok se za hiljadama traga. Do nesreće je došlo usred smrtonosne gužve unutar prepune zone noćnog života u glavnom gradu Južne Koreje. Upozoravamo na mogući uznemirujući sadržaj. Pripremajući se za zabavu, prvu nakon skoro trogodišnjeg karantina, stotine mladih nije moglo ni zamisliti da će im ova noć biti i posljednja. Deseci hiljada mladih koji su nosili maske i kostime za Noć vještica došli su slaviti. Nije u potpunosti jasno šta je uzrok nesreće, ali se može vidjeti ogromna gomila okupljena u uskoj uličici. Lokalni mediji prenose da je gužva potaknuta nakon što je velika skupina ljudi požurila u bar u tom području nakon što su čuli da ga je posjetila neidentificirana slavna osoba. Vidio sam ljude kako idu jedni na lijevu, a drugi na desnu stranu. Dakle, zapravo je osoba u sredini bila zaglavljena, tako da nisu imali načina komunicirati, nisu mogli disati. Sve je izgledalo kao u hororu. Prijatelj mi je rekao, vani se nešto strašno događa. Pitao sam ga šta, međutim, samo je rekao, mislim da je neko umro. Izašli smo vani vidjeti šta se događa. Na ulici je bilo desetine mrtvih. Vatrogasci navode da su većina žrtava bile osobe u svojim 20-ima, a među njima je i 19 stranaca iz Irana, Uzbekistana, Kine i Norveške. Video zapisi i slike neposredno nakon događaja prikazivali su haotične scene vatrogasnih službenika i građana kako oživljavaju desetke ljudi koji su ležali na pločnicima bez svijesti. Urgentni centar primio je mnogo različitih poziva u kojima se navodi da je mnogo ljudi zgaženo. Bojim se da ove brojke neće biti konačne, da bi broj stradalih mogao biti i veći. Pojedini preživjeli okrivili su vlasnike barova i klubova za visok broj smrtnih slučajeva, optužujući ih da su blokirali ljude koji su pokušavali pobjeći od gužve. Bilo je jako tužno vidjeti nešto što nikada nismo očekivali. Bio sam na mnogo Noći vještica u Koreji, uvijek je gužva, ali ovako nešto se nikada nije dogodilo prije. Ovo je nešto što nikada nećemo zaboraviti. Predsjednik je proglasio nacionalnu žalost i zatražio istragu uzroku tragedije uz poruku da će vlasti učiniti sve što je moguće kako u budućnosti ne bi došlo do ovakvih incidenata. Ovo je zaista tragično, tragedija i katastrofa koja se nije smjela dogoditi. Sinoć se dogodila u srcu Seula. Stotine je povrijeđenih, gotovo 4000 nestalih. Rečeno je da je 60 timova raspoređeno u oko 50 bolnica kako bi pomogli ožalošćenima porodicama žrtava.